Ugledni Financial Times uvrstio nekoliko srpskih gradova na listu gradova budućnosti. Pored Beograda na toj listi su i Leskovac, Kragujevac, Šimanovci, Zrenjanin i Subotica. Ovakav rezultat je, smatraju stručnjaci, plod rada na investicionoj klimi i podrške koju investitorima pruža država Srbija. Kako da iskoristimo šansu, to ćemo saznati od Bojana Stanića iz Privredne komore Srbije. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. I šta za poslovne ljude znači lista Financial Times? Dakle, kao što ste vi u najavi primetili, to je još jedan signal da je investicionalno poslovna klima u zemlji sve bolja, odnosno da je Srbija prepoznata kao atraktivna investicionalna destinacija na nivou ne samo jugoistočne Evrope, nego i šire posmatrano na našem kontinentu. Međutim, ono što je također bitno, dakle, tu govori da je jednostavno područje Srbije ne samo atraktivno, nego i sigurno za ulaganje, za dugoročne projekte koji naravno nose veću dodatnu vrednost i više zahtevaju kapitala da se investira u određene poslovne procese. Međutim, ono što je jako bitno istaći, dakle, Financial Times je jedan prestižan, da kažemo, medij, ali ono što je, na primjer, bitno istaći, dakle, bila je Srbija i gradovi Srbije na drugim, da kažem, listama određenih instituta ili medija, pojavljivala se definitivno u posljednjih 10 godina, ali, na primjer, kada uzmemo jedan vrlo značajan ekonomski pokazatelj koji, na primjer, dosta analitičara upravo posmatra, to je taj takozvani kreditni rating koji ocenjuju te agencije kao što su Standard and Poor's, kao što je Fitch rating. I recimo tu Srbija već duže vreme se nalazi na samoj granici da pređe iz jednog špekulativnog nivoa koji je rizičan, da jedan investicioni nivo koji znači sigurno ulaganje u dužem periodu. Na primjer, analitičari koji analiziraju upravo te, da kažemo, kreditne rejtinge govore kako ekonomski fundamenti, odnosno osnove, postoje za Srbiju. Ima i stabilnu makroekonomsku situaciju, i javne financije su stabilne, i postoji privredni rast. Međutim, mnogi se jednostavno ne usuđuju da povećaju taj kreditni rejting preko tog praga investicionog iz razloga što postoji politička kriza koja je jednostavno posljedica ove šire nesigurnosti u Evropi i onda se, na primjer, i te agencije teže odlučuju da povećaju kreditni rejting kada postoji jedna šira neizvesnost koja nije, da kažemo, rezultat stanja u jednoj zemlji, nego generalno ono što se preliva na tu zemlju koja je jednostavno integrisana u evropske tokove. I da se vratimo na listu Financial Timesa, evropski gradovi i regioni budućnosti. Na toj listi je Beograd 7. u kategoriji velikih gradova kada je reč o ljudskom kapitalu. Šta to konkretno znači? Pre svega, kada pogledate taj izveštaj Financial Timesa, on posmatra gradove koji su jako veliki, koji su srednje veličine i koji su, da kažemo, mikroregioni. U ovom slučaju Beograd, naravno, tu se posmatrao ne samo taj ljudski kapital, iako je to izraz koji ja lično ne volim. Tu se može pre svega govoriti o ljudskom potencijalu. Jeste svakako veština, znanje koje imate, jedna vrsta kapitala, ali činjenica da je sve u ekonomiji vrti oko ljudi. Jer ljudi i proizvode, i trguju, i troše na kraju, da kažemo, te proizvode i usluge koje se nude na tržištu. Međutim, ono što je jako bitno istaći, kada govorimo o Beogradu, on je apsolutno prepoznat kao jedan regionalni centar. Dakle, on prevazilazi Zapadni Balkan, nego postaje sve više prepoznatljiv kao jedan od centara na prostoru cele jugoistočne Evrope koja se posmatra tu u širem smislu. Također, tu je najveća koncentracija ljudi, što je naravno dobro za Beograd, ali se postavlja pitanje kako to utiče na ravnomerni regionalni razvoj na nivou cijele zemlje. I također, ono što je činjenica, jedna od glavnih prednosti koje Srbija ima generalno kao privreda jeste taj sektor informacijnih tehnologija. A Beograd je upravo prepoznat po kvalitetnim kadrovima u toj oblasti. Recimo, pođite samo od Beogradskog univerziteta koji svake godine, uslovno rečeno, izbacuje nove kadrove, mlade kadrove koji su posebno, da kažemo, traženi u oblasti tehničkih nauka, pa i naravno informacijnih tehnologija. Recimo, Beogradski univerzitet je najbolje plasiran na tim najprestižnijim rang listama svjetskih univerziteta, ne samo na Zapadnom Balkanu, nego generalno kad pogledate malte ne od Beča pa dole do Atine. U tom smislu Beograd je apsolutno prepoznatljiv po tome i naravno zato što je jednostavno mogućnosti za posao, izbor jednostavno radne snage koja je tu više koncentrisana od strane investitora je mnogo veći i samim tim upravo po tom pokazatelju Beograd je visoko plasiran na toj listi. Kada govorimo o manjim gradovima, Leskovac je najprivlačniji mikrograd za investitore po pitanju efikasnosti troškova. Da pojasnimo šta to znači i kako može da se iskoristi taj potencijal. Pre svega vi, dakle, u Leskovcu koji, na primjer, ako pogledate gradove koji se rangiraju po broju stanovnika, on je na 6. poziciji. Dakle, to je jedan od najmnogoljudnijih gradova u Srbiji. Sa druge strane, njegova pozicija je dobra, imajući u vidu da se on nalazi na toj samoj raskrsnici puteva koji povezuju, dakle, Srbiju sa Severnom Makedonijom, tamo sa Bugarskom, preko Severne Makedonije, naravno sa Grčkom. I ono što je posebno bitno kada govorimo, dakle, tu ima dosta aktivnosti u pogledu ta industrija koja je relativno manje dodate vrednosti, ali opet je prerađivačka industrija, dakle, nije neka sirovinska baza i tako dalje. Međutim, kada govorimo o tim efikasnim troškovima, to znači da jednostavno troškovi koji ćete imati za proizvodnju i što se tiče plaćanja poreza, i što se tiče pristupa energentima, i što se tiče naravno interneta i naravno same na kraju radne snage su vrlo povoljni u smislu da tu imate određenu prednost da investirate kako bi došli do veće zarade, odnosno većeg profita i da vam se to isplati. Međutim, to je jedna i mala, uslovno rečeno, zamka, imajući u vidu da ne može dugoročno, da kažemo, efikasnost u pogledu, na primjer, troškova radne snage biti održiva za atraktivnost destinacije za privlačenje investitora. Zato je iz prostog razloga što imamo taj problem demografske krize i kad pogledate taj pomenuti ljudski kapital, vrlo je značajno da ljudi koji su kvalitetni u svom obrazovanju, koji imaju značajne vještine, ona njihova cijena rada je iskuplja. Ti ljudi, ukoliko ne mogu biti zadovoljni na tom tržištu rada, oni jednostavno traže svoju budućnost negdje u inostranstvu. Šta je sa ostalim gradovima koji su se našli na ovoj listi, kao što su Subotica, Kragujevac, Šimanovci, na primjer? Koji su njihovi atributi i potencijali? Ono što je bitno, dakle, vrlo je značajno što su oni prepoznati. Recimo, Srbija je prepoznata kao investicijska destinacija zato što, na primjer, sve strane direktne investicije koje dolaze na prostor Zapadnog Balkana, oko 50% se odnosi na projekte u Srbiji. Međutim, ovdje je značajno što imamo upravo taj potez od severa praktično ka jugu, dakle, preko Subotice, kao što se pomenuli Zrenjanin, Šimanovci, Beograd koji je pomenut, Kragujevac i na kraju dole Leskovac. To je značajno, dakle, da se vrši ta, uslovno rečeno, mogućnost diversifikacije ulaganja. Ne morate biti koncentrisani samo na jedne tačke, kao, na primjer, što su Beograd i Novi Sad, nego možete to raditi i na širem području Srbije. Međutim, ono što jeste znak i što treba da bude jedna poruka upravo i tim rubnim područjima, da se i na njih više obrati pažnja i sa stanovišta samih privrednika i sa stanovišta same države, imajući u vidu da upravo je ta najveća regionalna neujednačenost u pogledu mogućnosti, u pogledu razvoja izražena upravo u tim rubnim područjima. A ono što je vrlo značajno zašto je Leskovac tu i prepoznat kao jedna potencijalna dobro mjesto za ulaganje, jeste što je on, da kažemo, više i ne posmatra kao rubno područje, imajući u vidu te inicijative kreiranja regionalne ekonomske integracije, što ulazi, na primjer, Srbija, Severna Makedonija i Albanija. I onda, dakle, Leskovac ne može posmatrati mjesto gdje možete privlačiti, na primjer, radnu snagu ne samo iz Srbije, nego i, na primjer, Severne Makedonije. I kada govorimo o razvoju privrede, neophodno je spomenuti Antverpensku deklaraciju koja je doneta kako bi se povećala konkurentnost Evrope u odnosu na Sjedinjene Američke Države i Kinu. Jeste li iznenađeni takvim epilogom ako se zna koliko je jak zeleni pokret u Evropi? Ne možemo biti iznenađeni, pošto već neko vreme se govori o tome kako Evropa, konkretno Evropska unija, u okviru nje kao glavni ekonomski motor, gubi konkurentnost. Dakle, teško da će oni moći da prevaziđu Sjedinjene Države i Kinu po toj tehnološkoj, na primjer, konkurentnosti, ali svakako da oni zaostaju vremenom sve više i da je potrebno smanjiti to zaostajanje. Dakle, pre svega, Evropa ima zavisnost od uvoza energenata, koji su sada značajno skuplji zbog političke situacije. Sa druge strane, svakako i demografska situacija u Evropi je značajno drugačija nego što je u Americi i u Kini. Stanovništvo je starije, manje, da kažemo, raspoloživih mladih, uslovno rečeno, radnika. I ono što je treće, svakako bitno, jeste ta upravo izgubljena, uslovno rečeno, prednost u tehnološkom smislu. Da bi se to desilo, ne može se samo ulagati u inovacije. Na primjer, Amerikanci su značajno poznati na svijetu kao možda i vodeće mjesto za inovacionu djelatnost. Ali oni su, na primjer, ovim paketom pomoći privredi upravo išli na to da povećaju proizvodnju u svojoj zemlji. I upravo ta deklaracija koja je potpisana u Antverpenu od strane vodećih industrijalaca, odnosno kompanija u oblasti industrije, govori o tome da ne može se Evropa samo ulagati, na primjer, u zelenu agendu, u određene inovacione djelatnosti, nego mora povratiti svoju proizvodnju i biti konkurentna u njoj. Na koji način oni to da ostvare, to mora da se ide strateški pristup i u pogledu odgovornosti koje imaju same kompanije, ali svakako i Evropska unija, pošto je to i poslato Evropskoj komisiji, ne samo, da kažemo, predstavnicima vlasti u Belgiji, nego je činjenica da jednostavno na taj način oni pokušavaju da obezbede relativno povoljniju budućnost za industriju koja sve više gubi konkurentnost i sve manje je cenovno konkurentna i sposobna da zadovolji potrebe potrošača na svjetskom tržištu. Dakle, u Evropi je ona sada i pod pritiskom uvoza iz Kine. Mnoge sada zemlje u EU imaju najznačajnijeg uvoznika na strani Kine i sa druge strane, odnosno uvoze najviše sa tržišta Kine i ono što je jako bitno istaći jeste, dakle, u dugom roku imate problem da Evropa sve manje se prepoznaje na tom, da kažemo, tržištu industrijskih proizvoda. Ali ono što je svakako bitno za Srbiju kada govorimo o cijeloj toj priči... Šta nama znači ta Antverpenska deklaracija? Da li može da poveća konkurentnost Srbije, da dovede nove investitore? to upravo znači da Srbija može biti prepoznata kao mesto gdje se jedan deo proizvodnje iz tih evropskih zemalja koje su vrlo razvijene, koje se sada, na primjer, orijentišu na proizvodnju neke više dodate vrednosti ili na kraju te inovacione djelatnosti, da taj deo industrijske proizvodnje koji su imali, na primjer, kao što je autoindustrija, prebace u zemlje kao što su Srbija. Dakle, tu prostor Zapadnog Balkana je vrlo atraktivan i da i dalje budu relativno blizu u pogledu snabdevanja tim, da kažemo, proizvodima, poluproizvodima ili finalnim proizvodima, da budu blizu jednostavno mjesta gdje se oni proizvode, a opet sa druge strane ono što je jako bitno, da oni oslobode prostor, posebno kada je u pitanju raspoloživost radne snage, da jednostavno se koncentrišu na ono što je veća dodata vrednost i što može da doprinese poboljšanju njihove pozicije na međunarodnom tržištu. Hvala najljepše na ovom gostovanju. Hvala vam. Bojan Stanić iz Privredne komore Srbije bio gost jutarnjeg programa.